Grad Rijeka već dugi niz godina vodi računa o energetskoj učinkovitosti. Među prvima je pristupio Udruzi energetskih gradova, a jedan je od prvih koji je potpisao povelju o energetski održivom razvoju. Cilj je za 20% smanjiti potrošnju energije, 20% povećati proizvodnju energije iz alternativnih izvora i za 20% smanjiti emisiju stakleničkih plinova. Izradili su i plan energetskog razvitka koji se primjenjuje u različitim segmentima života, od nabavke vozila javnog prijevoza na plin do plinskih punionica i nabavke vozila komunalnih društava na električni pogon. Ja vjerujem da će prije ljeta, znači u roku od narednih mjesec dana, da ćemo u suradnji sa HEP-om uspjeti otvoriti 3 punionice za električne automobile na našim parkiralištima. Punionice za električna vozila imaće i nova gradska garaža Zagrad. Razvojem projekta i svjesnosti o nužnosti energetske učinkovitosti zadovoljna je Primorsko-goranska županija. Definitivno nakon 5 godina možemo konstatirati da je vidljiva, dovoljno se popeti gore na Trsat, pogledati grad Rijeku i vidjet ćemo na desetine i desetine riječkih nebodera zgrada koji su shvatili poruku, koji stavljaju nove fasade i koji shvaćaju da je puno jeftinije uložiti određena sredstva u izolaciju. O projektima energetske učinkovitosti brine regionalna energetska agencija Reakvarner. Među ostalim, ona nastoji dobiti europske projekte koji za cilj imaju korištenje europskih sredstava u cilju energetske efikasnosti. Trenutačno je ova agencija u 4 europska projekta, a prijavila se za još 3. Pa ove godine bi prije svega rekao da je naglasak na energetskoj učinkovitosti. Mislim da je to naglasak i u Europi. Dakle, sa obnovljivim izvorima smo donekle dosegli zapravo one postotke koje su se očekivali ili koji su bili zacrtani u Europskoj uniji. A mislim da je težnja sada upravo na uštedama energije i na raznim načinama na kako tu energiju uštedite. Upravo ušteda cilj je i danas promoviranog europskog projekta Fiesta, koji ima za cilj poboljšanje energetske učinkovitosti u kućanstvima. Naime, čak 30% ukupne potrošnje energije troši se u domu, a troškovi grijanja i hlađenja čine čak 70% udjela u ukupnim režijskim troškovima jedne obitelji. Zbog toga u prostoru Re-Infa postavljen je info kutak gdje svi građani mogu dobiti besplatan savjet kako uštedjeti u vlastitom kućanstvu.